Diži ga! Ovo nam je naša borba da... Lezi je! O sigurnosti prometa na cestama, za koji su liječničke strukovne udruge sposobnosti na vozača odlučivali bili dužni prijaviti policiji ako su ugrožene vozačke sposobnosti. Takav sustav postoji jedino u Hrvatskoj, dok u Europskoj uniji ne postoji nigdje. Ostajemo kod istih naših zahtjeva, borit ćemo se do kraja. Hvala i medijima koji su popratili sve naša jučerašnja događanja. I lijepo je, jedan naslov kaže, bliži smo minimalcu nego prosječnoj plaći u Hrvatskoj. I to je to. Kaže Valenica, novi zakon uvešće jednake plaće za jednaki rad. Da. Svjestan sam da dio službenika i namještenika ima niske plaće i mogu razumjeti njihovo nezadovoljstvo. Koje provodimo kroz nacionalni program oporavka i otpornosti u okviru kojeg imamo oko 51 milijun kuna za unapređenje sustava. Zenica je i kazao da je nacionalni program oporavka i otpornosti rok za novi zakon. Povećana osnovica plaće za državne službenike i namještenike, ističući da je vlada obnovila socijalni dijalog. Što reći? Nadam se da ćemo uspjeti. Da plaću povećaš mi, sva patnja i bol, život tamo će proći. Florijan Paić, viši sudski referent, sudski ovršitelj.
radim na ovome poslu od 1994. godine, znači već 28 godina sam na poslovima sudskog ovršitelja. Naš status kao sudskog ovršitelja nikad nije bio sjajan. Poslovi su zahtjevni, teški, izloženi smo određenim predmetima sa strankama gdje su sporovi jako teški i sigurno nama kao ljudima to stvara određene probleme, ali naravno moramo provesti ovrhu. Ovo danas što se dešava je jednostavno već prelilo čašu, jer mislim da nismo adekvatno plaćeni. Samim tim što smo kao sudski ovršitelji druge vrste zvanja zakinuti za onih 10% po uredbi vlade što imaju drugi djelatnici u ministarstvima, u carini i tako. Tako da to je već dosta vremena, a samim tim i ova odluka koja se primjenjuje na povećanje koeficijenata od 9% od 2019. godine. Mi i od druge kolegice smo ispušteni, neka 1/3 od ukupno zaposlenih. Mislim da je to već prelilo čašu strpljenja, smatrajući da će država, odnosno poslodavac, to već iznivelirati kroz naredni period, odnosno 2019-2020. Međutim, do dana današnjega bez promjene smo, tako da jednostavno ne znamo šta nam je činiti. Ovo je možda korak ogorčenja, jednostavno ne znamo šta dalje činiti. Jer svi živimo danas u realnom životu, obitelji koje imaju svoje kredite, obaveze prema djeci, školovanju djece, međutim kako situacija iz godine u godinu je sve teža i sve manje, realno su plaće manje, mislim da je ovo trenutak da se svi socijalni partneri ponovo nađu i da vlada odgovori na adekvatan način, a to je da poveća 9%.